Bok, pokazat ću sad jednu vježbu koja je super za triatlonce i za sve sportaše u sportovima izdržljivosti. Radi se o kontroliranom vježbanju trupa, vožnje bicikla koja je pomalo virtualna, ali stojimo na mjestu. Na što treba obratiti pažnju? Znači normalno je da Roko može uvijek izvući traku. To je normalno zapravo položaj kralježnice. No međutim, tražit ću ga da sad provuče tlaku ispod donjeg dijela leđa i da je pritisne. Ajde Jadran, na ovaj način, Roko, pokušaj izvući, ne možeš. Znači na ovaj način on je angažirao mišiće kora i sad zapravo je ovo početna pozicija iz kojeg zapravo slijede sve ostale vježbe. Ne može, znači Jadran ima jako dobar kor. Kada završi, Jadran malo se opusti, sad se opustio i traka otišla van. I sada će to pokušati s dvije noge. Ajde, idemo. Roko, isprobaj!